Michael, Patrick, Kelly i Roundabouts. 10 sati i 20 minuta, vrijeme za ovo. Slušate Ritam grada. U Ritmu grada danas posebna gošća, Vesna Mačković. Jesam li pogodio? Pogodio si, nisam Marica ni Barica. Žalili smo se naravno prije kako ćemo se zvati u programu, s obzirom da je svima poznato kako imam problema s imenima. I onda na kraju idemo pravim imenom i prezimenom. Hoćemo odmah početi onako in medias res, projekt Arctic. Arctic Institut za budućnost, neprofitna umjetnička organizacija. Otkud Arctic? Što je Arctic? O čemu se radi u Arcticu? Arctic, neprofitnu umjetničku organizaciju, sam osnovala nakon što sam 10 godina svoje kazališne i druge scenske projekte radila preko jedne neprofitne udruge, međutim to je postalo preskromno i preamaterski što se tiče projekata, financija i produkcije. Tako da htjela sam, kako se kaže, korak dalje, korak profesionalnije, korak opsežnije. Tako da Institut za budućnost Arctic osnovala sam kako bih mogla natjecati se za razne projekte po Europskoj uniji i po Hrvatskoj, ali i okupiti oko sebe profesionalne umjetnike iz područja kazališta, filma, glazbe, plesa, vizualnih umjetnosti, a htjela sam se fokusirati na društveno angažiranu i inkluzivnu umjetnost, tako da je strogi uvjet svih projekata koje produciramo da progovaraju o bitnim društvenim temama, da progovaraju o svijetu kakav je, odnosno onome što je dobro što treba očuvati, onome što nije dobro što treba popraviti i osvijestiti, o temama o kojima se malo govori, o manjinama koje imaju slabog glasa, o diskriminiranim skupinama, tako da svi naši projekti, eto sad to je već 2. godina, zaista od kazališta, kažem, nadalje su fokusirani na takve teme. Čestitam svakako. Jedna ptičica mi je došapnula kako si friška Zadranka. Tako je, da već točno 2 mjeseca imam adresu u Zadru i to je moj novi slatki dom pod suncem. Pobjegla sam nakon 9 godina iz Zagreba, inače Siščanka. I eto, sada se ovdje inspiriram za nove umjetničke radove. Dobro nam došla, baš tako. Hvala lijepa, Obogatit ćeš naš grad sa krasnim projektima poput ovoga. Dakle, projekt Neka jedu kolače. O čemu se radi? Izvrsno zvuči. Marija Antoneta, ha? Let them eat cake. Tako kažu Marija Antoneta, neki kažu da to nije Marija Antoneta, tako da povijesni analitičari se malo tu sukobe i preispituju da li ona to zaista rekla ili joj je nametnuta izreka. Projekt Neka jedu kolače, odnosno Let them eat cake, je projekt u potpori Ministarstva kulture, međunarodni projekt kojim želimo dotaknuti i sve ovo što se događalo s karantenom kad su se ljudi zatvorili u kuće i odjednom opsežno bavili kuhinjom i kućanstvom, neki prisilno, a neki zaista iz gušta, a opet želimo ostati na tragu same misije Instituta za budućnost, odnosno jednog od većih projekata IF festivala, Međunarodnog festivala postavljanja pitanja, kojim kroz razne umjetničke smjerove, kroz godinu ili kroz godine postavljamo pitanja, namećemo umjetnicima da kroz umjetničke radove koje i mi produciramo progovaraju o nekim bitnim temama koje mi zadajemo. Tako smo ovaj podprojekt Neka jedu kolače orijentirali međunarodno na trenutno 4 međunarodna dana. Pozivamo znači široku javnost, ne strogo umjetnike, u ovom slučaju bježimo od elitizma u umjetnosti, pozvani su svi koji imaju makar i mobitelsku kameru, da dok nešto stvaraju u kuhinji, pa makar kuhali čaj, pekli palačinke ili što god kreativno u kuhinji radili, da pritom izgovaraju tekst ili naknadno ga snime ili nalijepimo ga mi na video, a koji se tiče 4 međunarodna dana. Prvi je sada 8. rujna, Međunarodni dan pismenosti, u kojem želimo znači da se kroz to neko kulinarstvo prilijepi ta tema, da ljudi ili izgovaraju poeziju ili tekstove ili filozofske osvrte ili vlastite ideje o tome kako osvijestiti potrebu za pismenošću, kako osvijestiti da čak ni na ovom takozvanom civiliziranom svijetu još nismo možda baš svi dovoljno pismeni, a da ne pričam načitani. Zato što se stalno referiramo da nemamo dovoljno vremena, tako da ova ideja mi se jako sviđa. Dok kuhaš, recitiraj. Da, dok kuhamo, a naročito dok nekim prisilnim izolacijama i karantenama ili bez posla sudjeluje tko završi u finalnom dokumentarnom filmu, bude nagrađen za 300 kuna, a da pritom nešto
nešto zanimljivo u kuhinji napravi i izreče koju riječ u prilog Međunarodnom danu pismenosti 8. rujna, 21. rujna Međunarodni dan mira, 15. rujna Međunarodni dan ruralnih žena i 1. listopada Međunarodni dan veganstva. To su teme koje nagrađuna ako su snimljene u kuhinji. Ja mislim da jedini video koji bi mi mogli stvarati kad bi se uključili bi bio taj u kuhinji. Moram priznati da sam malo gladnio. Ovo je totalno Jakovljeva tema. Koliko dugo ti videi trebaju Mogu trajati koliko god. Naš cilj je da od niza videa koje ćemo primiti, koje odaberemo i svaki nagradimo sa 300 kuna, da od njih složimo dokumentarni film o tim temama. Tako da nam čak i paše da su i super kratki i super dugački, da ni u komade poslani, da ih mi možemo montirati. Zaista ne tražimo od sudionika nikakvu vrhunsku video sposobnost. Jedini uvjet da se snima video vodoravno, znači horizontalno, da to ne vodoravno i šibaj. Znači, reci nam što imaš reći na tu temu ili pročitaj nečiji tekst koji te inspirira na tu temu i pokaži nam makar da znaš skuhat čaj. Krasno. A kako se ti videi se mogu poslati na broj telefona ili na web stranicu? Na našim web stranicama, na stranicama projekta koji ima službenu web stranicu ledemit.cakearctic.eu. Imaju prijedlozi na koje se sve razne načine može video nama poslati, bio to web transfer, bila to mobilna aplikacija Collect, to je možda sa mobitela najlakša aplikacija Collect da nam se pošalje. Preko nje videi, može i Google Drive, Dropbox, šta god je kome praktično. Meni se ovo jako sviđa i moram sad napraviti jednu glazbenu pauzu da saznam još više informacija o tebe, s obzirom da ne znam jesi li čuli kako mi kruli u želucu čim je u hrani riječi. Okay. Vraćamo se nazad, Vesna, hvala ti. Dakle, nakon Imenija i Filatova i Karasa u kombinaciji Don't Be So Shy, vraćamo se nazad u ritam grada. Evo nas. Kako ovo dobro zvuči? A ne, ja bi to stvarno napravila. Pa napravi. 16 sekundi. Okay. Da. I svakako u jednom trenutku zašto baš te 4 teme? Može. Don't Be So Shy i mene Filatovi. Karas, ritam grada nastavlja dalje 10 sati 30 minuta. Slušate Ritam grada. S nama je i dalje Vesna Mačković. Jutro, dan, jesi se naspavala? Naravno. Spava 4 sata dnevno. 4 sata spavaš samo? Tako. Svaka ti čast. Zato i mogu napraviti 155 predstava godišnje izložbi i koncerta. Oh my god. Izložbi. Također si slikarica, je li tako? Ajmo imamo reći, jednu izložbu. Samoprozvana. O čemu se tu točno radi? Nisam u životu zaradila neke akademske titule, što su mi često zamjerali po kakvim natječajima i pozivima. Ali evo, dogodilo se ipak nakon ustrajnosti i valjda tolike kreativnosti da imam u 10. mjesecu moje prve izložbe slika u životu u Sisku i Splitu. To su izložbe mojih digitalnih slika u velikim formatima tiskane na platno koje prate, svaku sliku prati animacija, animirani kratki film sa mojom autorskom glazbom, tako da to mi je jako uzbudljivo, em zato što prvi put pokazujem nešto tako javno, em zato što sam se još malo diversificirala od kazališta suvremenog plesa i performansa, pa da vidimo kako će to... I autorska glazba pritom. Da. Koliko talenata baš danas u eteru. Umjetnost dostupna svima. Znači, baš kao što glasi, to je zapravo neka krilatica ili slogan Arktika, je li tako? To je jedna od inicijativa. Ona postoji još prije Arktika, ja sam nju započela još pri mojim prvim premijerama, prije 1.000.000 godina. Htjela sam, tada dok sam još bila, kako se kaže, nitko, mala jedna umjetnica u Zagrebu sa svojom prvom predstavicom, shvatila sam da mi je blentavo prema samoj sebi, a i prema javnosti naplatiti ulaznicu za moju suvremenu plesnu predstavu. Jako sam se borila s tim što ću ja sad s tim ulaznicama i kako ću to riješiti. Em tko će mi doći, em tko će još pritom platiti, em ne znaju tko sam, em suvremeni ples, em apstrakcija. A htjela sam da dođu ljudi koji ne mogu priuštiti ni najmanju ulaznicu, koji nemaju novaca za Gevelu, HNK, Kerempuh i tako to. I onda sam ja zaista malo čitajući po svijetu kako on tim nekim aktivizmima u smislu privlačenja publike
i stvaranja umjetnosti dostupnom, ne luksuznom, ne elitističkom. Pokrenula sam tu inicijativu već na toj mojoj prvoj suvremeno plesnoj premijeri, gdje sam odlučila da ulaznice neće imati cijenu, odnosno da će imati prazno polje cijene, a publika će imati obavezu da to prazno polje cijene popuni. Pa makar to bilo 0 kuna, 50 kuna, 1.000.000 kuna, ali da publika snosi odgovornost, ali da publika također osim odgovornosti ima i slobodu da ovisno o svom životnom standardu i zadovoljstvu s predstavom koju su pogledali, napiše na tu ulaznicu cijenu, kažem nakon zadovoljstva s predstavom ili nezadovoljstva da ju ocijene cijenom, jer se ulaznica ispunjavala pri izlasku i tada se eventualno plaćalo oni koji su tako odlučili da mogu osobno i da predstava i projekt i autori to zaslužuju. I samim time je ta kazališna kritika isto tebi kao jednom umjetniku na taj način te može također usmjeriti za daljnji rad. Samim time sam dobila puno korisnosti i kao umjetnica iz tog poteza, jer kao prvo došao je zaista veliki broj ljudi koji su bili ekstremno skeptični prema apstraktnoj i suvremeno plesnoj umjetnici, nepoznate osobe. Došli su iz znatiželje jer su znali da nemaju obavezu ništa financijski ostaviti. Tako da su došli i neki stariji ljudi i neki ljudi koji inače ne idu po suvremenom plesnim predstavama i onda srećom mojom, dogodilo se da su se oduševili, ne samo da su na kraju ispunili neku cifru na tu ulaznicu, pa makar ona bila 5 kuna, pa je sa strane stajao smiley, ja ne mogu više ili tako nešto, ali su ulaznica bila koncipirana da s druge strane imala linije za komentar. Tu su ostavljali zaista neke poruke tipa hvala vam što ste nam omogućili da mi odlučimo koliko ćemo platiti, hvala vam što ste nam omogućili da pogledamo iako nemamo novaca od 60 kuna kako su inače cijene u suvremenom plesu u Hrvatskoj. Tako da sam shvatila da je jako bitno da u stvari ta inicijativa preživi. Kasnije je još nekoliko umjetničkih organizacija prigrlilo, od Bacača sjenki preko udruge Domino, preko Treći prostor, organizacije Treći prostor. Ali ja sam je onda naravno i proširila filozofski i idejno u smislu da i ta pozornica treba biti dostupna i ne elitistička i ne okrenuta samo akademski školovanim umjetnicima. Na primjer, ja ću teško završiti u HNK s obzirom da nemam akademiju, pa zašto ne bismo osvještavali to da mogu postojati talenti, da mogu postojati vještine koje se uče i uvježbavaju i izvan strogih akademskih institucija, jer činjenica je da izvan Hrvatske me nitko ne pita imam li Zagrebačku akademiju. Tako nego me traže, pokaži mi što možeš, šalji vide pa ćemo reći hoćeš li te zvati ili nećemo. Tako da želim da se ta ekskluziva i elitizam umjetnosti i luksuznost cjenovna ukinu kroz tu inicijativu Umjetnost dostupna svima, koju sada otkad radimo u Institutu za budućnost, ona nastavlja živjeti i u svim budućim našim projektima. Nikada nećemo fiksirati cijenu na ulaznici. Kao što možeš čuti, ostao sam bez teksta, samo slušam koliko je odlična ova priča, svaka ti čast, Vesna. Ja ću ti reći samo, odnosno pokazat ću ti ovo. 4. Broj 4. Ok, nije hi-fi, nego 4. Tako je. Da, referiramo se na Međunarodna svjetska dana koja obilježava projekt Ne jedi kolače. Zašto baš ta 4 dana? Zato što su nam vremenski sada došli nakon što je ministarstvo potvrdilo financije za ovaj projekt. Imamo novaca samo za ta 4 dana. Kada se ostvari neki novi projekt, neka nova potpora, neka nova donacija dragih sponzora koji ponekad nam ulete u pomoć pored državnog proračuna, onda ćemo i nastaviti, ne samo kroz neka jedu kolače, nego i kroz druge umjetničke projekte, pozive umjetnicima putem međunarodnog projekta postavljanja pitanja. Nastavit ćemo se baviti i drugim međunarodnim danima. Imamo cijeli popis kroz godinu što smatramo bitnim obilježiti. Od dana osoba s invaliditetom, od imigranata, od ekoloških pitanja koje se obilježavaju. Eto, krenuli smo s ova 4 u ova 2 mjeseca jer su nam vremenski sad tu. I od tuda je i nastao naziv Neka jedu kolače. Tu imamo veganizma, tu imamo slavlje seoskih žena, je tako? Međunarodni dan toga. Da li je tu nekako, da li si to ti sve povezala baš tako ili se poklopilo? Ne da se poklopilo, nego projekt je dobio naziv Neka jedu kolače iz kroz druge inspiracije. Htjela sam da se nešto, kak je bila ta karantena, izolacija i kažem obasut YouTube s tim videima raznim domaćeg kuhanja
sa malim brojem sastojaka što su ljudi našli doma i tako, onda sam rekla ok, Kvasac je bio prvi. Ja. beskvasni kruh i tako, onda sam rekla ok, ajde da ne bude da samo kuhamo, ajde da ipak nešto i kažemo o ovom svijetu, i onda sam smislila da će se projekt zvati Neka jedu kolače, da možda u nekom trenutku progovaramo i o tom klasnom problemu u svijetu. Bravo. Gdje naši vođe, takozvani naši upravljači planete i država pojedinih onako često s visoka govore Jasno, to nam je činiti. to što ne znamo da li se pripisuje Mariji Antoneti ili ne, ali tipa ako ljudi nemaju kruha pa što, pa neka jedu kolače. To mi se činilo zgodnim naslovom za projekt koji se želi kroz godinu baviti i klasnim problemima i temama. Ja bih još predložio samo za ovako, s obzirom da smo već na kraju ritma grada, da nam ponoviš onu priču sa videima. Znači, imamo 4 teme. Trebaju se događati u vašoj kuhinji. Bilo da ste vrsni u kuhanju čaja do toga da možda radite neku super Katinu tortu. korće tortu na 4 kata ili ručak u 7 slijedova. Što god vas je volja, da li traje 20 sekundi ili 2 sata, da to snimite, da vidimo što kreativno radite u kuhinji, ali da pritom ili pročitate tekst koji vas inspirira na jednu od ovih 4 tema od vaših dragih autora, prijatelja, književnika, ili vlastiti tekst da izgovorite. Možete da kuhate, možete ga naknadno snimiti i poslati nama. A teme su znači Međunarodni dan pismenosti, Međunarodni dan veganstva, Međunarodni dan mira i Svjetski dan ruralnih žena. Želimo se svim tim temama posvetiti. Iz tih vaših videa ćemo napraviti dokumentarni film o tim temama, a svaki vaš video koji završi u filmu će biti nagrađen sa 300 kuna. Drugim riječima, čak i ako sudjelujete sa 20 zanimljivih, intrigantnih videa i tekstova, a oni završe u videu, možete i više puta pokupiti po tih 300 kuna od nas. Kud je zanimljivo, još je dodatno privlačnije onima koji planiraju snimiti zbog iznosa koji će dobiti, ali naravno važno je sudjelovati i potaknuti svijest o tim svim danima. Vesna? Znači, samo da dodam, prvi datum, prvi rok za Međunarodni dan pismenosti već ističe krajem ovog tjedna, oko 6. rujna, a ostale rokove za ostale teme kroz iduća 2 mjeseca pogledajte na službenoj web stranici letthemeatcake.arctic.eu. Svaka čast, mislim da ćeš mi da ćeš moći doći tu na moje mjesto. Ukrala si mi pitanje koje sam htio postaviti, ali imam još jedno pitanje. Ajdemo još jednom zavrtiti onu priču o izložbi. Nismo rekli kako će se izložba zvati i kada je točno i gdje ju možemo pogledati. U Sisku se otvara 17. listopada, u Splitu 3 tjedna kasnije. Izložba ima radni naslov kraj programa na TV postaji Matrixa, odnosno The End of the Program na Matrix TV channel, ako uspiješ to ponoviti, super. Znači, Matrix TV channel. Da. A onda negdje oko Božića će izložba biti dostupna i u online 3D galeriji kroz koju će se moći hodati i slike će se moći kupiti na platnima velikog formata, malih formata. A svaku sliku prati animacija sa autorskom glazbom trenutno u nastajanju, u finiširanju. Eto, jedino prigovor jedan na emisijicu. Što sam zaboravio? Zašto niste glazbu stavili iz naših projekata? Na primjer, pozivam publiku da pogleda na YouTube-u album, odnosno na Basecampu, album grupe Radost, Zlatna medalja, koja je pratila istoimenu predstavu, vrlo zanimljiva glazba, vrlo odlični zabavni tekstovi. Odlično. To smo mogli i poslušati. Poslušat ćemo svakako kroz iduće projekte, kada nam budeš dolazila, imat ćemo sve spremno za tebe. Mail ponovi još jednom na koji se šalju videi, odnosno rekli smo može putem Dropboxa, putem mobilne Google aplikacije Collect, tako dalje. Šalju se na marketing@arctic.eu. Odlično. Jesmo li što zaboravili osim pjesme? Zaboravili smo poslati videa, sad bacimo se na kreativu. Ćemo snimati neki. Da vidimo koji su vaši kulinarski i poetski dosezi. Nemamo kuhinju tu, na to ćemo se izvući ovoga puta. Neko ono kuhalo za vodu pa unutra umotiš juhu. A meni i voda zagori. Bože. Hvala ti, Vesna, još jednom što si nam bila u gostima. Hvala, pozdrav dragim Zadranima. A Sišćanima i Zagrebčanima, svi nas slušaju. Daleko, stoje preko svijeta. Šalu na stranu. I za one koji nas slušaju putem DAB-a, moći ćete naravno pogledati kod tebe na YouTube kanalu, to nisi spomenula.
Jel' tako? Što nisam Na spomenula? YouTube kanalu, s obzirom da smo tu da se, Aha, da ova se cijela snimamo. emisija se snima Tako je. i na video visoke rezolucije da budemo jako lijepi i detaljni. Moći će se snimka cijele emisije vidjeti na YouTube kanalu Arktika. Odlično. Kao Hvala ti. što se sve naše predstave i koncerti mogu vidjeti na našem Vimeo video katalogu. Wow. I to je- Znači, to je bacamo se na cijeli- posao sad nakon emisije. Ako vam fali suvremene scenske umjetnosti, bilo glazbene, bilo Uvijek kazališne nam i to Uvijek plesne, nam fali, fali. pogotovo nama glumcima i Vimeo pjevačima. Arktik institut za budućnost. Čuli ste sve, znači sve prave informacije ste dobili, znate što ćete raditi, makar pod pauzom danas dok ste na poslu, kada dođete kući i onda navečer prije spavanja i zapravo cijelo vrijeme trebate se ovako kulturno uzdizati, širiti svijest o ovakvim danima. Bila je ovo Vesna Mačković iz instituta Arktik. Hvala ti još jednom što si nam došla i čujemo se i vidimo nekom novom drugom prilikom i zgodom. Hvala na pozivu, susjedi. Slušali ste Ritam grada.